Evo, pozdravljam zapovjednika brigade Jure Francetić, ratnog zapovjednika brigadira Ljubanča, članove zapovjedništva brigade, sve ratne zapovjednike, sve časnike, dočasnike, vas, vojnike brigade Jure Francetić, ratne zapovjednike općine Travnik. Evo ovdje je s nama zapovjednik Kolenda, zapovjednik Mungos, zdravo, zapovjednik Srbo iz brigade Frankopan, Travničke. Evo, nama je izuzetna čast i zadovoljstvo što ste vi danas, pripadnici Hrvatskog vijeća obrane iz Zenice, došli da posjetite ovo spomen obilježje Travnika. Ono što ste vi učinili i uradili za ovaj prostor, u obrani ovoga prostora, dužno poštovanje i čast koja vam treba biti odana na cijelom prostoru Lašinske doline i Središnje Bosne. Moj prvi susret sa vašom brigadom i sa vama je na samim početcima 1992. godine u zapovjedništvu u Zenci, zatim na prvim crtama bojišnice koje ste imali na prostoru Gorčevice, gore prema Šerićima. Sjećam se izuzetno dobro šatora livade, vas 50-a koji ste bili uspostavljali prvu crtu na tom prostoru. Zatim smo se susretali na prostorima bojišnice Turbeta, to je Travničke bojišnice, i evo u konačnici 1993. godine prst sudbine i rat koji smo imali sa postrojbama armije Bosne i Hercegovine nas je spojio na prostoru Ovnaka, gdje ste zajednički branili sa nama, sa brigadom Frankopan i Travničanima prostor, hrvatski prostor župe Brajkovića i Travnik. Izvlačenjem sa župe Brajkovići došli ste na prostor nove vile Lašinske doline, uzeli ste prve crte i učešće ravnopravno u borbi za opstojnost hrvatskog naroda na prostorima Središnje Bosne sa svim postrojbama i brigadama zbornog područja Vitez. Od Novog Travnika, općine Travnik, Viteza, Busovače, Žepča i svi oni prostori gdje ste vi iz Zenice došli. Samo onaj ko nije gubio dom ne može razumjeti šta je to. Ali ne može ni cijent šta znači za ratnika, vojnika, kad izgubi svoj dom, biti spreman da braniš dom onoga drugog. Zato svi oni koji imaju promišljanja koja nisu dobra, moraju dobro promisliti da su se mogli naći u istoj identičnoj poziciji kao i vi, kao i mnogi drugi koji su prognani, nažalost, sa prostora Središnje Bosne, da ste imali snage, sposobnosti i moći kao postrojba da se okupite i da izdržite sve one kušnje koje ste imali od nemanja smještaja, hrane, nemanja smještaja za vašu obitelj, za vaše bližnje, nepoznavanja šta se to događa s vašima koji su ostali na prostoru Zenice. U sve to bili ste spremni na žrtvu i dali ste svoju žrtvu u obrani hrvatskog naroda Središnje Bosne. U daljem vašem ratnom djelovanju potpuno ste učešće uzeli u stvaranju 3. gardijske brigade, učestvovali ste u svim operacijama u jugozapadnoj Bosni i vi kao pripadnici 3. gardijske brigade, ali vaša pukovnija Jure Francetić na čelu sa vašim zapovjednikom Željkom Ljubanićem. I u konačnici dali ste veliku žrtvu i na tom prostoru. Ja mislim da je i posljednji poginuli iz ove brigade u ovome domovinskom ratu 95. godine. Istinski, bez imalo podilaženja, dužna čast i počast poginulim vitezovima ove brigade, ranjenim, vama svima koji ste učestvovali u domovinskom ratu, i dužnim pijetetom i poštovanjem sjećat ćemo se uvijek svih žrtava brigade Jure Francetić Hrvatskog vijeća obrane. Još jednom, od srca, istinski, ljudski, časnički i vojnički, hvala vam za sve što ste dali za obranu hrvatskog naroda.